se na samom početku odbora da sam pokušao inicirati temu sazivanja tematske sjednice. To bi trebala biti zajednička sjednica odbora za nacionalnu sigurnost, ako bi se složio odbor i antikorupcijsko vijeće, ako bi ja dobio potporu na njemu. Dakle, vezan uz ovaj slučaj Dekanić. A ja mislim da je usko povezan sa ovom baleži, znači, bila što sutkinje, što policajaca, zaposlenika državnog inspektorata u Splitu, jer imamo jedno opće nepovjerenje u institucije, koje nije slučajno, dakle, nije to stvar samo dojma, jer često kada govorimo o percepciji korupcije u Hrvatskoj, govore da je to dojam, nije samo dojam. Dakle, imamo ovaj slučaj Dekanić gdje je zapravo sasvim jasno da je dio policijskih službenika koji je pritvoren sudjelovao u prikrivanju, dakle, tog sudjelovanja župana u automobilskoj nesreći. Mi smo dobili jedan dopis od predsjednika odbora Marija Kapulice, onako dosta iscrpan, gdje on govori zašto su oni protiv takve tematske sjednice, ali evo sad mi nešto predsjednik kaže da možda se nešto i dogodi oko same sjednice. Imamo izvješće same policije, nisam ga još vidio, moram ga vidjeti, ali po onom što sam čuo, navodno u tom izvješću niti ima datuma kad se što dogodilo, kad su izrečene određene mjere, tako da evo, nakon što to vidim o čemu se tu radi, pokušat ću još jednom sa predsjednikom i članovima odbora vidjeti što se može napraviti oko same te sjednice. Mijenja li stvar oko ovih paleži do kraja od Uskrsa, ukoliko se događa ono što je Mirjana Jučer rekao da je zapravo razlog privatni, a ne... Dobro, to je jedan slučaj, ne znamo što je posrijedi kada govorim o ovim policajcima gdje je načelnik policijske postaje ili što je slučaj s ovim zaposlenikom državnog inspektorata. Dakle, sam ovaj slučaj sutnije možda nema nikakve veze sa poslom koji, odnosno policija, barem tvrdi da nema nikakve veze s poslom koji ona radi. Tako da vidjet ćemo, ali nije to jedini slučaj, imamo eskalaciju i generalno kada govorimo o odnosu javnosti, pa i nas političara prema pravosuđu, ono nije, naš odnos nije takav, ne znam, imamo sad jutros predsjednika vlade koji kaže da nije predsjednik Vrhovnog suda trebao tužiti vladu i ministra, nego one koji kritiziraju stanje u pravosuđu. Pa ne kritiziramo mi stanje u pravosuđu jer smo se tako probudili, ustali na lijevu nogu, nego jednostavno stanje u pravosuđu nas tjera na kritiku i to od nas očekuju i hrvatski građani koji su nezadovoljni stanje. Malo prije ministar Malenica kaže da vladajući ne vrši nikakav pritisak za razliku od nekih drugih, uključujući oporbu, oporba opasnija od izvršne vlasti. Pa da, ali ne znam kakav mi to utjecaj, osim ovog javna, dakle, imamo i kako mi možemo utjecati uopće na bilo koji proces u pravosuđu. Dakle, nas ne želimo, donose izborni zakon, redi u svakoj zemlji da se konzultira i oporba, da se uključe i drugi stručnjaci, niko nas ništa ne pita. Tako da, ne znam da je toliki naš utjecaj, meni bi bilo drago da jest, ali nažalost tome nije tako. Imamo medijski utjecaj, ali tamo gdje smo prozivali ponašanje, dakle, određenih institucija, sigurno smo imali razlog za to. Ne trebam sad navoditi sve te primjere. Još jedno pitanje, dakle, jučer premijer Plenković izbjegava odgovoriti na to tko su predatori, odnosno tko prijeti. Dva dana ranije na sjednici HDZ-a kaže da niko ne može zapravo ništa Filipović ili Visok. Kako vama to bilo izbjegavanje izjava, odnosno adekvatnog adresiranja ministrovih izjava, odnosno mislite li da je ono među vremenu pobjedio predator ili predator i njega? Pa Plenković je zatajio Filipovića kao Petar Isusa. Dakle, ne znam je tri puta, nisam baš gledao njegovu presicu, ali tu negdje. A sasvim je jasno, dakle, kada jučer je dobio prvo pitanje Plenkovića tome. On je rekao, Plenković je rekao, pitajte ministra, tu je, ako ste dobro pozorno pratili. Onda kada je kolega iz mog kluba, Miletić, postavio pitanje Filipoviću, Plenković je nakon toga na druga pitanja odgovarao, ja imam potrebu se osvrnuti na ovo što je kolega Miletić pitao Filipovića. Kada slušate Filipovića odgovor, on je jučer zapravo oprao ruke od uprave HEP-a, ja s njim nema ništa, dakle, resorni ministar nema ništa s upravom HEP-a,
I iz ovoga svega ja mogu iščitati samo jedno. Ti predatori, ja znam, odnosno prepostavljam o kome se radi, nemaju utjecaj samo na neke političke stranke ovdje izravno u Hrvatskom saboru, nego imaju izravan utjecaj na ured premijera, odnosno na Andreja Plenkovića.